Veliko pozdrav svima i dobrodošli u specijal zvan Afrički kup nacija s obalom Bjelokosti. 34. je ovo nastavak našeg ultimativnog futbal menadžer izazova i evo nas ovdje ponovo, danas niti riječi neće biti o Džambuku. možda nešto spomenem između utakmica, to jest tijekom utakmica, ali nije plan da se bavimo Jambukom uopće jer u najboljem slučaju e, ćemo imati 7 utakmica za odigrati tako da ovo će biti jedan dugačak video. A obzirom da znam da mnogi od vas neće doći do kraja videa, onda ću vas na početku zamoliti da lajkajte video, da se pretplatite na kanal i da uključite zvonce za obavijesti i možete prije početka, prije nego što započnemo uopće igranje Afričkog guba nacija u komentarima napisati koja su vaša predviđenja dokle ćemo doći, jer naravno do kraja videa ćemo znati već dokle smo došli, tako da možete svoje prognoze izbaciti prije. Nego e, nastavite gledati ovaj video A što se tiče naše ekipe Na ovom e, Afričkom kupu nacija ovaj, Što se tiče novih imena Mislim da je jedino novo ime Žeremi e, Boga e, Koji ovdje igra u Zenitu I to je na posudbi iz Lestera U Zenitu e, Inače igrač sa, su, e, to je sa Talante Naravno Ali samo je to novi igrač Ostale sve smo upoznali e, Tijekom proteklih videa da ih sada ne predstavljam posebno, tako da to je rješeno, Esis Lasisi će biti naš prvi golman, znate da smo imali problema s golmanima i ovaj vratar će biti naš prvi izbor na afričkom kupu nacija, vratar koji je prešao iz San Pedra, iz domaće lige u Egipat, tamo se baš i nije najgrao, ali nisam točno siguran kad je točno prešao u Egipat, Lasisi je u pitanju, znači u prvom mjesecu odigrao je pola sezone, to jest nije odigrao, bio je drugi golman ovo je prvi vratar kojem ne vidimo atribute, ali ono što sigurno znamo je da Alimid i Diakite sigurno neće biti naš prvi vratar jer on se baš nije pokazao iako je standardan u Solinu. E, također tu je Nicolas Thier koji a zapravo izgleda dobro ali do sada mi još nije igrao. Nicolas Thier je li on standardan? On nije standardan čak niti u Vitoriji Gimaraeš B što opet nešto govori i mislim da ću ostati pri izboru da će Esis Lasisi biti prvi vratar na Afričkom kupu nacija. Sad ako ga baš usporedimo sa Tijeom, mislim da ćemo vidjeti da je Tije nešto bolji, pogotovo ovi mentalni atributi su na njegovoj strani kao i fizički, tehnički više manje, neki atributi jesu na strani Lasisi, a drugi su na strani Tijea, Moram priznat da ne znam što ovdje raditi, nije niti jedan od njih dvojice nešto pretjerano ovaj, spektakularna opcija, bolji composure, bolji anticipation, sad ja ne znam koliko uopće za golmana anticipation kažu je bitan. Decision je na strani Lasisa. Što se tiče fizičkih atributa, jedini bitan atribut je na strani Lasisa to je ovaj agility, Što se tiče tehnikalija, tu su opet podijeljeni tako da pogotovo kada highlightam ove atribute potrebne za golmana onda mi pogotovo ništa nije jasno. I pogotovo ne znam koga bi stavio na mjesto prvog golmana. Ali unaprijed sam odlučio da će to biti esisa tako da će to biti on e, obrana. Što se tiče obrane, Singo je fix na desnom beku, lijevo to je onako, ali igraće panco ili panzo kako god. Što se ovi stopera tiče, kojemu je ono bolja fairly strong lijeva noga, a kod Kusunua je vik e, lijeva noga tako, tako da će Dijamonde igrati lijevo Sunu desno ovdje Kesijem ovdje Sekofufana ovdje Amad Diallo zatim Ahmed Traore lijevo će biti lijevo će biti e, Diomande e, Mohamed Diomande i u napadu će biti biti Datro Fofana to je tih 11 najboljih koje ćemo e, pokušati forsirati ovaj unutar Ove, Unutar ovog kupa nacija, ali naravno obzirom da se igra svako malo utakmica bit će umornih igrača i onda ovaj će trebati nešto i rotirati. Za one koji nisu prethodno gledali došli smo na afrički kup nacija tako da smo bili prvi u grupi I gdje su još bili Kamerun Kenija i komori. I to smo mislim u zadnjem kolu dobili ovaj poklon od Kenije koji je, koja je remizirala sa Kamerunom tako da smo mi preuzeli prvo mjesto. Inače bi Kamerun bio prvi zbog bolje gol razlike u međusobnim susretima. Imamo protiv Kameruna pobjedu 1-0 i poraz 4 -2. Zbog toga u slučaju da smo ostali na istom broju, na istom broju bodova Kamerun bi završio kao prvi ali prva dva i onako su iz svake grupe ne, kvalifikacijske prošli dalje, tako da mi to ne bi bio problem. Što se ove grupe tiče, naopšte kupunacija nacija Angola, koja je domaćin ovog naticanja, Kongo i Zelenoradska republika će biti naši protivnici, i kao što sam rekao, idemo se mi odmah baciti na prvu utakmicu, jer nadamo se da ćemo ih igrati svih sedam, tako da će trebati požuriti. E, što se tiče ekipe, već sam rekao što i kako ovaj... Što i kako je u prvih 11 Tako da se s time ne ponavljamo Svi ostali jesu na klupi E sad obzirom da je ovo Specijal za Afričke grupnacije Možda bih trebao malo bolje pokazati Te igrače, njihove profile I slično, ali uzmemo li u obzir to Da nas čeka puno utakmica Ajmo se mi odmah baciti Na te utakmice Uglavnom su to igrači koji su poznati, nema puno njuđena osim toga Lasisija u prvih 11, svi ostali su poznati igrači, tako da ih možda i znate. Lasisi je ovdje već bio sladan, ali imali smo sreće da je, je to bio Tavareš uh, ili tako netko, ovaj, mislim da je tako neko ime bilo, da je on pogodio vratnicu, tako da ostaje 0, -0. a da vidimo što mi možemo iz prvog napada, Datro Fofana, Fofana kako je fulao gol, Uh, ja pretpostavljam da ovi igrači Zelenoredske republike, republike nisu nešto pretjerano ovaj, kvalitetni, pa tako niti golman, tako da bi mi u ovoj utakmici bilo bi dobro da ovaj pogodimo okvir vrata. To će već biti dosta posla obavljeno s time, jer sad ne očekujemo od eh, takvih golmana da skidaju neke mrtvace, Diomande za Ponca, Datro je pucao glavom, ostalo je 0-0 i dalje mi ne možemo pogoditi okvir vrata. Inače u prvoj utakmici grupe Angola i Kongo su odigrali 2-2, tako da imamo Remi u grupi u prvoj utakmici. E, sada Cape Verde ili Zelenoredska republika pokušava, ovo je pucao Duk ili tako nekako, barem ta, se tako piše, sad je li se čita tako ne znam, ali... ovaj to je obranio naš vratar i ovaj korner neće proći za naše protivnike. To ćemo izbaciti pa će ovi igrači u plavom možda pokušati nešto isponova, ali ne u tom highlightu, tako da smo se u tom highlightu obranili. Problem je što nastavlja ovaj, Nastavljaju naši protivnici sa pritiskanjem, sa posjedom lopte i sa highlightovima na svojoj strani. Ovu loptu smo uzeli, pa da vidimo što možemo napraviti. Fofana na Singa, ovaj na Amada Diala, Dialo. Dijalo vuče, Dijalo ubacuje na Fofanu, ali ovo je Fofana, a ne Seko Fofana koji je prethodno imao loptu u svom posjedu. I evo nas 27 minuta nam je trebalo za prvi pogodak na ovom afričkom kupu nacija. Vidjet ćemo to sada ponovo. Ubačaj na Fofanu i Fofana E, zabija za 1-0, a time smo došli i do poluvremena. E, tako da 1-0 je rezultat na poluvremenu. Svakako treba napomenuti da kada pogledamo ko je sve u grupi, zeleno Republika, Kongo i ovaj Angola, za očekivati je da smo favoriti u sve tri utakmice i da bi s devet bodova trebali proći dalje. E sad vidjet ćemo hoće li se to ostvariti. Dio Mande je pucao i ponovo smo pogodili vratnicu. E, mislim da smo stvorili više prilika nego što je rezultat na ovaj na tabli, na ploči kako god, na semaforu, ovaj to jest svakako jesmo stvorili više prilika, ali da smo trebali više prilika od tih što smo stvorili zabiti. E, tako da jedan pogodak samo naših protivnika e, će vratiti sve na početak Diomande za Singa Singo Uh, odlično Ponzo je sam na lijevoj strani, Ponzo ubacuje i ovo će biti 11 terac. U skoku su bili Amad Dijalo i netko od igrača Zelenorodske republike i to će biti 11 terac, što se 11 teraca tiče Frank Kessije bi trebao biti naš izvođač. Mislim da tu neće biti greške, da Aler ne mogu ga staviti niti za drugog jer je na klupi to sam onako želio napraviti ako Kessije uđe, to ako Kesi izađe, a Aler uđe da odmah Aler bude uh, za eventualni sljedeći penal, ali Kessije će izvesti ovaj. Kesije u suprotnu stranu šalje Golmana i Frank Kesijem vodimo od 67. ili 8. kada je točno zabijen pogodak, E, nije toliko niti bitno, baš negdje na ne prijelazu iz, iz, između 67. i 68. i službeno se piše u 67. minutu ovaj pogodak. A mi bi kod ovih 2-0 mogli malo i osvježiti ekipu, mjesto Kesija će ući e, Fuljini, za kojeg nisam siguran da se izgovara Fuljini, to bi bilo nekako po talijanski da se izgovara Fuljini, a teško da je lik baš talijan. No, tako ćemo ga zvati i još ćemo neke, e sad, koliko mi ovdje imamo izmjena? samo tri izmjene na ovom afričkom kupu nacija. To bi mogao biti problem, e, to bi mogao biti problem, Diomande je loš po pitanju kondicije, ali obzirom da imamo dosta dobrih stopera, mogu si priuštiti da jednog od stopera, ajmo reći, uništim kondicijski u jednoj utakmici i da onda on propusti onu sljedeću, a da jedan od ovih koji su na klupi igra. Svakako još moram napomenuti Mohamed Traore, mislim da se tako zove igrač kojeg sam predstavio u onom prvom videu što smo igrali s obalom Bjelokosti igrač iz, to jest stoper igrač stoper iz Al Ahlija, on je ozlijeđen i on je mislim jedini koji propušta ovaj kup nacija zbog ozljede a mi smo s 2-0 riješili ovu prvu utakmicu protiv Cape Verda možete ovdje vidjeti e, na rasporedu da se bez obzira što smo mi na afričkom kupu nacija a južnokorejsko prvenstvo se i dalje igra regularno tako da ja sada između utakmice protiv ZR Republike i Konga imam utakmicu protiv Guang Yua. neću je igrati da ubrzam to, to ću riješiti na instant rezultat. Ali ćemo ovdje napraviti rez pa se vraćamo pred utakmicu protiv Konga. I ubrzanim korakom evo nas natrag, druga utakmica je ispred nas i to je e, Republika Kongo. Ima i onaj drugi Kongo koji se zove Demokratska Republika Kongo. E sad žele li oni reći da ovaj Kongo nije demokratski? Ne znam. Ali ovaj, mi ćemo se fokusirati na ono što znamo: a to je futbal menadžer. E, kao što možemo vidjeti, dosta igrača nije na 100% tako da ćemo nešto malo miksati. E, ovdje će igrati sangare tako da će ovdje biti fuljini. Ali fuljini ja ću ja kad on igra ovdje prebaciti na playmakera. E, također a, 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 a. zapravo bolje da to napravim ovako kesije i da vratim Fofanu da kliknem next match i da onda to izmijenim. Tako da će mi pred sljedeću utakmicu sve biti vraćeno na, na, na onih naših 11 najboljih koje sam već postavio. Ovo ću isto promijeniti, ali mislim da će mi igrati Conan, a ne Korne kako predlaže asistent. I umjesto Traorea će igrati Boga. E, ostalo bi trebalo biti možda čak da... Diamonde u sredini, Boga lijevo. E, ostalo će biti ovako za sada svakako imamo tri izmjene e, Šteta što nemamo pet, ali imamo tri izmjene tako da će još neki igrači koji možda nisu, ja ne znam vidite li to, ali neka ova srca su ovaj e, zelenija od drugih, to znači da su ovi zeleni malo u boljem stanju nego od ovih koji nisu toliko zeleni, e, iako i je ispunjeno sve skroz do gore, ali dobro vidjet ćemo što i kako će ovaj, se razvijati utakmica. A u međuvremenu samo još želim napomenuti da će prva utakmica koju ste mogli vidjeti protiv Zeleno republike, ako ste primijetili da je malo slabija kvaliteta slike, znam da se to dogodilo, znam zašto se to dogodilo i Vratio sam postavke sada za ovu utakmicu na staro. Malo sam se igrao s time da ovaj što se tiče snimanja da grafička toliko ne bude opterećena nego da neke procese kod snimanja prebacim na procesor, no to baš se nije ispostavilo kao najbolja opcija, tako da je vraćeno na ono što sam do sada imao, a to je da grafička kartica određuje sve po pitanju snimanja. A mi ovdje u 25. minuti već polagano odrađujemo Republiku Kongo. E, provjerio, provjerio jesam i oni su, onako kažu, e, demokratska država. Samo što nemaju, ovaj, ne hvale se time toliko kao njihovi e, susjedi iz Demokratske Republike Kongo. E, tako da, ovaj... Da, tako da, to smo isto riješili. E, a Kongo, evo, ima sada... Prvi napad no to smo riješili ovaj sangare je uzeo loptu boga vuče kontru no e, nije uspio tako da je kongo vratio loptu u svoj posjed pa idu preko lijeve strane i tu je dosta tih igrača čudnovatih imena tako da neću pokušavati čitati ala sisi je ovdje ja mislim da je on to skrenuo u vratnicu tako mi je izgledala animacija e, ako je on to skrenuo svaka mu čast a mislim da se je ovdje promijenilo nakon toga da imaju e, igrači Konga jedan udarac u okvir gola, što bi sugeriralo da to je službeno obrana našeg vratara. A mi pokušavamo nešto dugom loptom naprijed, no to nije bilo uspješno, pa će Kongo također dugom loptu naprijed pokušati nešto. Ovo je malo uspješnije, ali ne zadugo e, Konan je na lopti, pa Diomande, ako niste primijetili, samo ću napomenuti, imamo dva Diomandeja u ekipi, jedan je Stoper, on igra u Benfici čini mi se, da on je u Benfici i zove se Usmane Diomonde. Diomande, a drugi je Mohamed Diomande i igra u Mecu, a ovaj, na poziciji prvu utakmicu igra lijevo krilo, sada igra desetku a ovdje je Dator Fofana zabio za 3 u 45. E, također u ekipi i imamo dvojicu Fofana, koji se prezivaju Fofana. Datro je u napadu, a danas je, to u ovoj utakmici, je Seko Fofana koji je centralni vezni. On je u ovoj utakmici počeo na klupi. Fulini ima korner, Fulini ubacuje neprecizno, pa opet dolazi na loptu, pa Diomande, Diomande zabija i to je ovaj iz Meca koji danas igra desetku, ovaj ofenzivni Diomande, Mohamed, vidjet ćemo to sada ponovo, ovdje je uzeo loptu, prošao i pogodio drugi kut za 4-0 u 51. minuti čak razmišljam da u ovoj utakmici ne radim uopće zamjene osim da vratim u igru one prvotimce sekofofana kesije i e, Ahmed traore e, njih da vratim u igru da ove prvotimce ostavim da se iscijede do kraja zašto zato što ovom pobjedom mi ćemo osigurati prolazak dalje i sad ovisi o tome kako će Zelenorodska republika jedan gola odigrati drugu utakmicu, oni igraju posle nas, moguće je da ćemo osigurati i prvo mjesto, tako da u trećem kolu će igrati potpuno druga ekipa i Diomande 5-0, tako da neka se ovi sada iscijede i onako će sljedeće kolo oni presjediti na klupi. Onda ćemo u sljedećem kolu cijediti one ovaj iz druge ekipe. tako da će ovi prvotimci biti odmorni za osminu finala ono što želim napomenuti, trenutno je ovakva situacija, možete to ovdje vidjeti, i ako Angola i Zeleno republika odigraju X, mi ćemo biti ovaj, to jest mi ćemo osigurati prvo mjesto nakon dva kola, ovdje smo dobili pogodak, nekakav čudan pogodak, tu je bilo dosta, je bilo dosta glavometa, Bingula je ovdje na lopti pa Maziku. E, ubacivanje i ovdje je Bingula nadskočio Singa. A la Sisi je također loše reagirao i Hardy Bingula je zabio za 5-1. Hardy Binguila se piše. Rekao bi da se to čita Bingula, ali nije ni toliko niti bitno. E, više me sada trenutno zanima rezultat te druge utakmice i kako će ta druga utakmica završiti. Ne znam, pobjedom Zelonorodske republike Ovaj, ako oni dođu na 3 boda, što bi to značilo za nas, mogu li nas oni, gledali se međusobni susret ili gol razlika, mogu li nas oni na temelju toga prestići, Angola je dobila tako da nismo osigurali prvo mjesto, jer Angola je na 4 boda, mi smo na 6, no ono što je ha više manje sigurno je da smo mi i Angola prošli, jer prolazi i koliko bi to trebalo biti, 4 boda, treće plasirana bi trebala proći i vjerojatno čak i ako Angola izgubi i padne na treće mjesto, ovaj sa četiri boda bi vrlo vjerojatno trebali proći dalje, no o tome ćemo se mi brinuti e, u sljedećoj utakmici. Ide ponovo rez, pa se vraćamo e, sa utakmicom protiv Angole. Još jednim ubrzanim tempom dolazimo i do treće utakmice u grupi, domaćin Angola je naš protivnik. Naravno obje utakmice grupe se igraju u isto vrijeme. A obzirom da smo mi između dvije utakmice imali jedan ili, da, ili dva dana više odmora nego između prve i druge, svi su se odmorili koliko možemo vidjeti, no neću odustati od moje namjere da ovdje igra potpuno druga ekipa. Tako da ću to ovaj. Tu ideju provesti ovdje. U dijelo, e, samo da ih ovako poredamo. Ovdje će igrati Konan, zatim Fuljini pa Sangare, desno je mislim Pepe, prva zamjena. Ovdje će biti Boga, lijevo će biti korne i naprijed će biti Sebastian Aler. E, Golman može ostati koji je i sada. E, jedino je problem što meni možda bolje ovako kada igra Boga, jer ako imamo playmakera na deseci i imamo Alera koji je deep playing forward jel tako službeno rola, da deep playing forward nema smisla imati ta dva igrača ovaj, tu kombinaciju rola jer će oni raditi iste stvari tako da imamo više ovaj Bogu koji je nekakav ofenzivni vezni možda i ide u, u realizaciju iz drugog plana, a Aler će se spuštati i kreirati igru. Pepe i Korne na krilima, sve ovo, znači cijela druga ekipa, oni najboljih 11 je na klupi to jest najboljih je na klupi, Al a koji je prvi vratar će braniti i ovu utakmicu. Ako neki od vas možda misle gdje je Wilfred Zaha kojeg smo imali u prošlom videu kada smo igrali s reprezentacijom, onim prvim utakmicama s reprezentacijom, Moram reći da se Wilfred Zaha umirovio tako da više ga nisam mogao niti pozvati u reprezentaciju. A ovdje Jeremy Boga zabija za 1-0, je dobio loptu pa Konan, ubacuje na drugu vratnicu, Boga lijepo prima na prsa i onda iz voleja udara u drugi kut. Sedma minuta vodimo 1-0, a Angola je imala highlight pa je izgubila loptu pa ponovo uzela i onda udarac iz velike, iz velike, daljine odlazi preko vrata. A to je bilo i sve što se događalo u prvom dijelu. Zanimljivo da smo imali samo ta koliko dva highlighta, naš pogodak i ovaj pokušaj Angole. Možda je bilo još nešto prije našeg pogodka, više se ne sjećam. Ali sve u svemu ne baš sadržajan, ne baš sadržajan prvi dio. Prvi highlight u drugom dijelu je na strani Angole, 58. minuta Korne za Alera, Aler ovo je trebao bolje riješiti, očekujemo od napadača kao što je Sebastian Aler da ovo rješava i zatvorenih očiju. No imamo korner Fulini na prvu vratnicu gdje je Pepe, on je pogodio Gredu, no ostaje lopta u našem posjedu, ponovo Fuljini, pa Sila, Korne, Korne za Fuljinija, Sangare, pa ponovo Sila, i to je sve polako smo se vraćali sve više prema našem golu tako da je to je bio kraj highlighta, a ovdje je Garcia napravio faul na Sili, e, koji će biti izvođač, tu je najbolje gledati e, malo ovaj body language, ali svi koji imaju dobar body language su nešto loši izvođači danesteraca, e, a Ler je možda najbolji izvođač danesteraca, no on je već fulao jednu veliku priliku, tako da ću ja ovdje ostaviti Nikolasa Pepea, neka on kao to desno krilo ovaj, izvede ovu najstrožu kaznu, Nikola Pepe i Langanga je na vratima Angole, ali Pepe pogađa. Vodimo 2-0 u 61. minuti. Možemo taj jedan sterac vidjeti još jednom, no nije ovdje vratar Angole imao nikakve šanse. I to je 2-0 protiv domaćina i to sa našom vidjeli smo rezervnom ekipom. Ovdje sila uzima loptu pa Pepe. Pepe puca, Pepe ponovo pogađa gredu, već ju je jednom pogodio ovaj nakon kornera. E, još jednom ovaj se obranila Angola i kreće u kontru u kontru Dala Dala pa Buta opet Dala Dala prolazi ili ne Buta Buta puca Lasisi brani e, dobro za samopouzdanje našeg vratara više uh, sam zaboravio kako se ono zove uh, Esis Lasisi odlično ime uh, a Angola ide u novi napad to smo zakratko riješili no Zito je ponovo na lopti Zito Sangare pravi jedan terac i u 80. minuti sada će Angola imati najstrožu kaznu najstrožu kaznu će izvesti Dala da la puca Lasisi je pogodio stranu, no nije uspio obraniti ovaj 11 terac Te je Angola smanjila na 2-1. Bio je puno bliži Lasisi da obrani ovo nego da je bio vratar Angole obrani onog prvog 11 terca. Angola nastavlja prijetiti. Sila je za kratko izbacio, no dala ponovo na lopti dala i ovo je Lasisi morao bolje. Ja i dalje ne želim mijenjati, jer želim da se igrači oni odmore, iako ovih zadnjih 10 minuta bih bi zapravo i mogao promijeniti, zato što ovaj, nije da će se nešto pretjerano umoriti tih 10 minuta. Fofana će ući, također će ući na lijevo krilo Ponzo i u vezni red će ući e, Kesije. To će biti tri izmjene za ovu utakmicu, u ima korner, nije bilo precizno, može li Angola u novu kontru, e, vraćaju nazad, Nurio Nurio Pepe će mu skoro uzeti loptu, no nije uspio, pa Angola nastavlja s napadim. S napadom Dala je pucao, ali Dala ovaj put nije bio precizan. Ostalo je 2-2, 92. minuta, Boga ubacuje na silu, ili je to Kes je bio, nije toliko niti bitno. Lopta nije išla u okvir vrata, a mi se pomalo smo došli, mi smo pomalo došli do kraja utakmice 2-2, dovoljno da ovaj, zadržimo prvo mjesto u grupi. Zelenorodska republika i Kongo su odigrali 0-0 i to vjerojatno znači za njih i jedne i druge da će ovaj napustiti ovaj afrički kup nacija jer sa dva boda mislim da nema šanse da se bude među četiri najbolja treće plasirana. Zadnje dvije grupe još nisu odigrale ali u ove prve četiri grupe i Gabon i Alžir i Južnoafrička republika imaju više od dva boda, tako da za Kongo njima treba da niti jedna od ove dvije treće plasirane reprezentacije koje će već biti, da, ne, da, nemaju više od dva boda što je malo vjerojatno da će se dogoditi. A mi bi nakon tih utakmica grupe E i F trebali dobiti parove osmine finala. I da, kao što sam rekao, na kraju je Burkina Faso završila treća sa četiri boda tako da Kongo i jedan i drugi sa dva boda kao treće plasirani ne prolaze dalje. Također kao četvrto plasirani ispadaju Gvineja Bisau iz prve grupe, to jest iz grupe A. Gvineja iz grupe B. Zatim Zelenorodska republika iz naše grupe. Egipat je sa jednim bodom završio u grupi sa Senegalom, Zambijom i Gabonom. I Egipat ide kući, također i Uganda i Mozambik svi oni idu kući a mi još e, trebamo saznati da Burkina Faso baš iz Baš ta treće plasirana reprezentacija iz grupe F će biti naš protivnik u osmini finala Afričkog kupa nacija. E, znaju li se protivnici, trebali bi se znati, mislim da je ovo ždrijeb, to jest e, kostur. I da ako prođemo dalje da igramo protiv pobjednika susreta Zambija-Nigerija. Da, tako će biti Zambija-Nigerija a onda ako prođemo dalje Tunis, Gabon, Mali ili Togo u gornjem dijelu ždrijeba su na primjer Maroko, Senegal, Alžir, Ghana, Kamerun, Južna Afrička Republika, mislim da smo u lakšem dijelu ždrijeba i da je Nigerija stvarni protivnik, zapravo Nigerija je bolja, jer ja bih rekao ovako na prvu od bilo koje od ove četiri reprezentacije, iako su tu i Tunis, iako je tu i Mali koji je zadnja dva natjecanja osvojio. Možda ne trebamo podcijeniti mali, ali mislim da je Nigerija najjači e, suparnik naš eventualni u ovom drugom dijelu ždrijeba. E, tako da idemo prvo Burkina Faso koja se igra za četiri dana, a onda nadamo se uz prolazak Nigerija ili Zambija pa tako dalje i tako dalje. Tako da idemo na novi e, kat ovog videa pa se vraćamo pred utakmicu protiv Burkine Faso. Osmina finala Afričkog kupa Nacija i Burkina Faso su pred nama. Već su odigrane četiri utakmice te osmine finala. Kao što možemo vidjeti, Angola je dobila Maroka i to je mislim za sada najveće iznenađenje ove osmine finala. Najveće iznenađenje cijelog prvenstva je svakako što je Egipat ispao u grupnoj fazi sa samo jednim bodom. E, Angola je dobila Maroka, tako da možda je Angola jača nego što sam ja mislio, a mi smo s njima odigrali 2-2 sa rezervnom ekipom. Može biti dobro, a može značiti apsolutno ništa. Gana 3-0 razbila Južnu Afričku republiku, Senegal nakon produžetaka bolje od Alžira i Tunis 1 protiv Gabona. Dobra stvar u svemu ovome je što mi igramo, znači ovog četvrtog tu osminu finala, naš eventualni protivnik ako prođemo, naš protivnik Zambija ili Nigerija igraju sutra, tako da će on imati dan manje odmora, što je, ajmo reći, potencijalno dobra vijest. Danas još igraju Kamerun i Benin, a sutra još igraju Mali i Togo, što se tiče rasporeda osmine finala. A što se također tiče te osmine finala, izlazimo sa najjačom ekipom, osim Konana na klupi koji je suspendiran, Valjda dobio dva žuta kartona u prve dvije utakmice, tako da neće igrati danas jest neće biti na klupi. E, ostalih 11 je ovako raspoređeno. Sad samo još ne znam da li da možda nešto izmješam da ovaj ostavim e, neke igrače na klupi, da ih ne umaram, jer možda protiv Burkine Faso nam, ni, nam niti ne treba ona najjača ekipa. E, tako da nisam siguran što napraviti, ali neka, neka igraju svi. Ajmo tako reći, neka igraju svi, pa ako bude trebalo u četvrtim finalu nešto miješati onda ćemo miješati u četvrt finalu. Ima dakako i Burkina Faso neke zanimljive igrače kao što je Lasina Traore u vrhu napada Seko Fofana. Peta minuta Seko Fofana uh, pokazuje koliki je idiot i ostavlja nas s igračem manje za ostatak ove utakmice. Ovo nam nije trebalo, no dobro. Znači cijela utakmica, možemo reći cijela utakmica, iako je pet minuta je prošla, ali cijela utakmica s igračem manje zbog gluposti. Na sredini terena radiš prekršaj s leđa u trenutku kada ima naših igrača ovaj, u obrani i kada mogu zaustaviti protivničkog igrača. Glupost, ovo se ne može nikako drugačije ovaj, opisati nego jedna vrhunska glupost od strane Fofane koji bi trebao biti jedan od naših najboljih igrača i Dango Utara naravno to kažnjava. Kontru nam je prodala Burkina Faso, mi s manje, nedostaje nam igrača u obrani i doduše nije se baš niti Goman proslavio, niti Diomande, niti Panzo, Panco kako god. I gubimo 1:0 u ovoj utakmici. E, tu je naravno Osim Lasine Traorea u napadu i Tapsoba u obrani od e, e, igrača koje treba istaknuti u redovima Burkine Faso. Da. Lasina Traore 21. minuta vodi Burkina Faso 2:0. Rekao bih da nešto moramo mijenjati, ali pojma nemam šta bi mijenjali ovdje. Umjesto Diomandea će ući Sangare koji će preuzeti ovu defenzivnu ulogu Kessije, a Kessije će ići kao box to box. Traore kojeg je sam imao ovdje će preći na lijevo krilo jer Traore baš i nije centralni vezni. E, nije to sad neka e, velika ovaj, promjena, ali da vidimo sa centar šutevima ovaj, da njih pojačamo, da pokušamo biti opasni prema naprijed. Dva udarca u okviru gola Burkine Faso, i dva pogotka. Ovaj, ne znam šta reći. Nastavlja se s time da Burkina Faso ima poslije lopte i idu u novi napad. Ovo će Panzo i Diomande uh, otkloniti. No da vidimo možemo li mi nešto kreirati. Kesije do Sangarea pa opet Kesije. Singo je desno, Singo, Singo će ubaciti do Traorea, Hamed Traore njegovo micanje na lijevu stranu se isplatilo. Hamed Traore 41. minuta smanjio je na 2-1. Vidjet ćemo to sada ponovo, Singo je probio desnu stranu, na drugoj vratnici je Traore slobodan, to jest sam kao duh i uspjeli smo smanjiti prije poluvremena da jedan dva rezultat s kojim ćemo otići na poluvreme. E, za sada neću ništa mijenjati na poluvremenu. Kao što sam rekao imamo tri izmjene samo. E, tako da vidjet ćemo u nastavku hoće li trebati reagirati. Za sada ostajemo ovako. E, već je 60 minuta, bez highlighta smo još uvijek. Desna strana je loša kondicijski, umjesto dijala će ući pepe, singo njega bih isto vadio da mi to nije treća izmjena, ali ovako ću sačuvati još jednu izmjenu za kasnije. 72. je već minuta, prolazi vrijeme, mi nismo ništa napravili i moramo nešto napraviti jer treba nam pogodak. Ovo što ću sada napraviti će biti naravno rizično, ali mislim da moramo ići tako. Ponzo će kao treći stoper ovdje, Singo ide naprijed, e, Singo i umjesto njega će ući Aler. To će biti ta izmjena, naravno ostajemo s igračem manje u... E, u zadnjoj liniji, to jest trojica umjesto četvorice, e, možemo možda i ovdje wide center back staviti Ponzu, možda i Kusunu, da i oni se možda priključe naprijed, jer nije baš da imamo što čekati, 15 minuta i ostalo, nama treba pogodak ako želimo u četvrt finale. 83. minuta, highlight na strani Burkine Faso, to smo za sad otklonili, Kessije je na lopti, Kesi je pa Datro Fofana, Datro na Pepe, ako je sam na desnoj strani Pepe, Pepe prolazi, ulazi u 16 jarac. Pepe i Kofi brani. Prva obrana Kofija na utakmici. Drugi naš udarac u okvir gola. Prva obrana. Traore ima korner. I Kofi je ponovo siguran na lopti. Možda više ovakvih prilika niti nećemo imati. 88-9 minuta. Ulazimo u sudačku nadoknadu, pola je već prošlo, idemo prema kraju i to je kraj utakmice, 1-2, na kraju smo istvorili neke šanse, e, no tih prvih 20 minuta nas je pokopalo, e, 85 minuta igranja s igračem manje nas je također pokopalo i time smo zapravo ispali s Afričkog Kupa Nacija, odradio sam i pres konferenciju na kojoj je bilo dosta pitanja o crvenom kartonu i o tome, da je to možda bila prestroga odluka, ali tako je kako je, bilo je također i pitanje o tome e, hoću li možda dobiti otkaz na klupi ovaj, e, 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 obale Bjelokosti, ovdje Asano e, želi istražiti opcije na kraju ugovora, pa slobodno ti njih istraži, ja ionako onako planiram možda već i ovo ljeto da te riješim tako da što šta ćeš ti raditi manje je bitno. Ja želim još ići ovako malo prema naprijed da vidim hoću li možda dobiti otkaz. Iako mislim da će se to prije dogoditi da je takav običaj u futbom menadžeru da se otkazi dijele kada završi prvenstvo. Znači kada završi afrički nacija, kada završi ovaj e, finale, e onda ćemo vidjeti vjerojatno jesmo li dobili otkaz ili ne ali e, mislim da to sada nećemo čekati jer dosta će toga proći do tada tako da tu ćemo se rastati 2-1 poraz od Burkine Faso u osmini finala kupa nacija šteta e, šteta crvenog kartona e, Seko Fofana ne igra baš nešto u Brightonu, u zadnje vrijeme više ulazi skupe, to jest igra zašto sam ja imao dojam da ne igra no dobro, pitanje je hoće li igrati više za obalu bijelog nakon gluposti koje je napravio, no o tom Potom. Uh, tu smo gotovi s ovime vidimo na ovom skrinu da naš posao ne da je pod upitnikom nego imate ove kategorizacije job status ovaj insecure stable uh, uh, very insecure e, mi smo još gori od very insecure E, tako da da ćemo dobiti otkaz to je vrlo vjerojatno, e, no to meni trenutno i nije problem jer moguće da će i izbornik Egipta dobiti otkaz, tako da ja već gledam što će biti naš sljedeći posao, ali ovaj mene više brine to što znači sada e, to znači još 4 godine koje ćemo morati igrati jer cilj nam je bio osvojiti u ovom izazovu jedan od trofeja koje moramo osvojiti Afrički kup nacija, e, tako da do sljedećeg Afričkog kupa nacija ovaj to svakako nećemo uspjeti iako je moguće da se ovdje igra afrički kup nacija svake dvije godine pa to možda i neće biti slučaj na primjer ako preuzmemo sada samo nagađam ako preuzmemo Egipat sada dobijemo otkaz i preuzmemo Egipat e, možemo e, do kraja ovaj to do svjetskog prvenstva 2030 osvojiti na primjer afrički kup nacija s Egiptom i otići na svjetsko prvenstvo no to je sad sve u e, teoriji, u fazi špekulacija, no ono što nije u fazi špekulacija je to da se rastajemo od ovog videa. Nismo uspjeli, no možda bi bilo i previše da sve osvojimo iz prvog pokušaja. Osvojili smo oceanijski kup nacije iz prvog pokušaja, oceanijsku ligu prvaka iz prvog pokušaja, azijsku ligu prvaka iz prvog pokušaja, pa ne može sve valjda, tako da i ovo se nije dogodilo. Prvi fail, no moramo se naviknuti na to, bit će failova i u budućnosti, a mi se sutra ponovo vidimo s ovim videom kada će na rasporedu biti Džambuk. Vjerojatno tamo negdje 9 mjesec i početak Lige prvaka. Mislim da ću do kraja ove sezone, ove godine napraviti još dva videa sa Džambukom, početak Lige prvaka i tamo skroz, tamo skroz kraj sezone. To je ono što možete očekivati. Do tada lajkajte video, komentarajte video, pretplatite se na kanal i uključite zvonce za obavijesti, a mi se ponovo vidimo sutra. Do tada uživajte i lijep pozdrav!